Daj, sprešna! Vodi nas sad na bijeli križ i na ovdje na ovdje. Stari moj, to vozi. Ako ti plaćaš, može. Idemo do Ručkova i onda idemo na grob. Rojs, ti si bio kad ovdje? Nikad, prvi put sam u Vukovaru. Evo, stari moj, vidi ovo, evo. Pogledaj ovo, snimi tamo gore. Snimao sam sve. Snimi sad. Evo, snimam. To je simbol Hrvata. Što? Znam. Tuki, evo, gdje si? Ovo, sam zovem ovog Žanića.